Pa evo, tek počinje, hoću da vidim, nisam još ni osjetio to kako je. Nadam se da će biti sve ok. Jesi uzbuđen možda, onaj, sad malo to je drugačije ipak sjediti na klupi? Da, vjerovatno da, ima toga, ali vidit ćemo, ja kažem, nadam se da će sve biti ok. Kako su tvoji planovi za budućnost? Da li želiš samostalno voditi neki klub ili ostaješ uvijek CSKA? Ostajem u CSKA u trenerskom štabu. Prva ekipa, druga ekipa, tačno još nisam. Nismo to konkretno riješili s predsjednikom, ali ostali se CSKA. Jesi li ovdje nekom specijalnom zadatak imao u stručnom štabu ili je samo trener? Tek sam stigao i nisam. Da, niste ništa razgovarali. Da, tek sam ušao s aerodroma, tako. Razgovarajući se selektorom. Pa to ja mislio sam. Kako je biti šampion Rusije? Pa dobro, navikli sam. Stavio sam, tako da tamo sve imamo trofej, tako da smo navikli na to. Sigurno da je super i ovako oprošta je jedan dobar uz titulu, tako da se sve poklopilo kako treba. Prosto li žao što makar neće jednu minutu pisati na svjetskom prvenstvu? Pa da, sigurno da je žao koji svakom čovjeku da je žao što neće nastupiti na svjetskom prvenstvu kao igrač. No, možda i ovo i bolje. Odbira se sad u stručnom štabu, jesi analizirao malo protivnike, kako ti čine? Gdje tu? Ne, analizirao protivnike na svjetskom prvenstvu, obzirom da sad u stručnom štabu. Tek sam stigao toko da se vidim. Sigurno da će pogledati Argentinu. Našu, tako gledat ću zadnju utakmicu. Jesam svačao gore u Živince ili direktno ovdje? Nisam, direktno sam došao iz Moskve preko Beograda. Sigurno da ću to pogledati, ako budu to tražili, super. Dobro. Sve što mogu da pomognem, da ću se od sebe kao i uvijek. Kao i u futbalu kada sam bio, nadam se da ću tako prenijeti na trenicu. Elvire, hvala ti puno. I puno sreće. Trener, dovedi nam i rad.